Ovo ovdje je biljka poznata pod nazivom Bogorodičine suze. Dok je bila mlada, odnosno tek po nicanju, jako puno je podsjećala na kukuruz svojim izgledom. Međutim, kako odrasta i evo, krajem juna kreće sa cvjetanjem, primjećuje se da je to sasvim druga biljka, očito da raste u obliku žbuna. Ja je prvi put sijem ove godine i par sjemenki sam dobio iz Srbije. Iz predostrožnosti sam ih zasijao u plasteniku. Znam da ima vrlo dugu vegetaciju, pa sam iskoristio malo prostora u plasteniku i to tik uz bočno otvaranje, tako da ona praktično jeste u plasteniku, a kao da i nije. Biljka inače vodi porijeklo iz Indokine, gdje se najviše uzgaja u Indiji, Vijetnamu, Koreji. U Indiji se koristi za proizvodnju sjemena za živinu, ali i za pravljenje kaše od plodova koji su u obliku bobice za ljudsku ishranu. Na Tajvanu od ove biljke prave ljekoviti čaj, tako da se ona primjenjuje na razne načine. Inače, po legendi biljka je dobila ovaj naziv pošto je Bogorodica došla na mjesto Hristovog raspeća i tamo gdje su pale suze pojavila se ova biljka. Međutim, to je samo legenda, a istina je da se ona koristi za izradu brojanica i na balkanske prostore ova biljka je i stigla iz manastira Hilandar. Uspješno su je odgajili monasi u manastiru Presvetog Vavedenja u Beogradu i tako se ona na neki način malo proširila i na našim prostorima. Ako ništa drugo, riječ je o lijepoj, ukrasnoj biljci i vidjet ćemo kada će ovi plodovi dozreti. Ja očekujem da će ona bez ikakvih problema donijeti zrele bobice krajem jeseni i namjeravam je iduće godine saditi i u bašti na otvorenom. Cvjetovi bobice su inače različitih boja, izuzetno su svijetli, odnosno presijavaju se na suncu i vjerovatno je to razlog što se koriste za izradu brojanica. Plodovi su također na ovom mjestu bukvalno prošupljeni, tako da se lako nižu, a izuzetno su tvrdi.